Od 13. do 15. rujna u Lepoglavi će biti odražan 23. međunarodni festival Čipke, za kojeg su pripreme već počele. Zemlja partner ove godine je Španjolska, a tema Bajkovita kraljevska Čipka. Međunarodni festival Čipke centralna je kulturna manifestacija grada Lepoglave, kojom se predstavlja kultura i baština grada, koje se, zahvaljujući Lepoglavskoj Čipki, nalazi na prestižnoj unesco listi. Poručio je gradonačelnik grada Lepoglave Marijan Škvarić na sastanku organizacijskog odbora festivala. Uz brojne domaće izlagače, već sada svoj su dolazak na 23. Međunarni festival Čipke najavili izlagači iz osam zemalja. Španjolske, Mađarske, Belgije, Velike Britanije, Slovenije, Estonije, Slovačke i Poljske. Lista nije konačna, budući da se očekuju potvrde dolaska izlagača iz još nekoliko zemalja, koje će dodatno povećati kvalitetu i ponudu festivala.